Nakon potpune restauracije posjetili smo jedan stan u staroj zagrebačkoj jezgri. Zahvaljujući arhitektonskim preinakama, ovaj stambeni prostor dobio je sve karakteristike modernog. U skladu sa suvremenom kulturom stanovanja, prostorije su otvorene, međusobno povezane u cjelinu. No ovaj put zaustavit ćemo se samo na kupaonici. Koncept sanitarne keramike ovdje prate naglašene elegantne linije. Što se tiče namještaja, izabrali smo ormarić sa umivalnikom iz iste kolekcije The Gap, te naravno pripadajuće ogledalo sa rasvjetom. Ormarić ima dvije ladice sa sistemom sporog zatvaranja, te sifon za uštedu prostora. Namještaj ove kupaonice je inovativan, jednostavan za održavanje i proizveden je od recikliranih materijala. S obzirom da se radi o maloj kupaonici, moralo se voditi računa o optimalizaciji prostora. Polukružna tuš kada bila je prvi izbor vlasnika. Konkretno za ovu kupaonicu odabrali smo tuš kadu Malta od sanitarnog porculana dimenzija 100 x 100 cm u ultratankoj izvedbi te sa protokliznim dnom. Naravno, tu je i odgovarajući tuš paravan gdje smo se odlučili za prozirno staklo i metalni srebrni okvir. Inače, postoji više varijanti stakla, dakle prozirno, zamagljeno ili sa različitim dekorima. Također postoje srebrni ili bijeli okviri. Keramičke pločice visokog sjaja prožete ponekim decentnim detaljem svakako su ono što daje svojevrsnu osobnost kupaonici. Jednako tako i mješalice za umivaonik i tuš kadu unose momenat originalnosti. Ova mješalica ima takozvani klik sustav koji omogućava uštedu vode. Klik sustav pomaže da se ograniči protok vode čim se podigne ručica, zbog čega je potrebno da namjerno podignete ručicu prema gore ako želite jači protok vode. Pored toga, ova mješalica ima i elektrolitski premaz Evershine koji čuva sjaj slavine tijekom godina. Kao prostorija u kojoj započinjemo i završavamo dan, kupaonica bi trebala biti pozitivno stimulirajuća. Ova to uistinu jest.